Славу на сам ти не се поноси, славно име от предака носи. I kad umrem, pjevaće Slavonija. Proročanske su bile riječi velikog glazbenika i bećara Krunoslava Kiće Slabinca. Njegove pjesme i dalje se rado čuju diljem voljenem u Slavoniji, ali i puno dalje. Dokaz tome i vesela grupa koja je na prvu obljetnicu Kićine smrti zapjevala na osječkoj tržnici njemu u čast. Kiću je osjećanin bio, Slavonac je bio, veliki pjevač, aranžer, gitarista, bećar, veseljak, prijatelj. Osjećani ga strašno vole i zaslužio je da ga ne zaboravi, a danas obilježavamo godišnjicu njegove smrti, jer je točno na današnji dan umro prije godinu dana. Vesela grupa izvela je tako desetak najpopularnijih kićinih pjesama od Slavonacam time se ponosim, do na kraju neslužbene slavonske himne I kad umrem pjevaće Slavonija. Između svake od njih brojni prolaznici koji su zastali kako bi poslušali ove vječne skladbe, mogli su čuti brojne zanimljivosti o najpoznatijem bećaru. Između svake pjesme će biti komentar, najava, nešto o njemu, nabrajanje njegovog repertoara, a jednu ćemo posebno predzadnju pročitati. To je ona Slavonija, ja sam tvoje dijete, koja najbolje njega ocrtava. Vesela grupa inače okuplja petoricu glazbenika koji pjevaju u klapi zboru Zrinski, kao i u brojnim crkvenim i umirovljeničkim zborovima. Članovi su i vesele grupe davatelja krvi, a koja postoji već 52 godine u Osijeku.